Ćao, dobar dan svima vama. Nadam se da si dobar danas i da imaš motivacije gledati ovaj video jer ovo te može možda na sljedeći level baciti. Kako stvarno doći do puno para za jedno relativno kratko vrijeme? Ja sam 2021. ovaj jedan zadnji video prije nego što sam pauzu veliku napravio na YouTube jer sam se koncentrirao na svoje biznise. Kad sam zadnji video taj napravio, taj video se zvao kako zaraditi pare brzo, razmisli još jednom. I to je sve što sam rekao, dan danas mogu isto reći. U ovom videu je malo drukčije, kako zaraditi pare brzo i kako stvarno doći za 2 godine do 1 milion eura ili više. Kako doći dotle, šta su sisteme tu i šta je bitno da dođeš dotle. I to hoću sve objasniti ovdje u videu i to su 3 koraka. To su 3 koraka da ti dođeš za jedno relativno kratko vrijeme do više prometa. Ja? E, do jedne zume što kažeš, ok, to danas ne mogu zamisliti možda, ali sa ovim 3 koracima to je realno. Ja sam doživio da je realno i plus u mojoj mreži, to ću u nekom videu još sljedeći put možda pričati o mreži, što je mreža toliko bitna. U mreži svojoj sam vidio, i to nije online marketing network ili tako nešto, nemoj pogrešno razumjeti, to je mastermind, znači to su svi ljudi što imaju svoj biznis i mi se vidimo svaka 2-3 mjeseca i pričamo o tome kako razvijati biznis svoje. To o tome se radi, to je mreža ta, ja. Mastermind. Uglavnom, u toj mastermind sam vidio kako ljudi puno više od mene zarađuju za manje vremena. Ili za možda više vremena. E, na primjer, jedan taj kolega, koliko mu je sada 24 godine, Leo se zove, Njemac, i taj Leo ima online shop. On je krenuo online shop kao je bilo 19, sa 23 je on sa tim online shopom 10 miliona eura godišnje prometa realizirao. I to su realne stvari. To je meni stvarno godinama kad sam ove video klipove radio, nije to bilo mojim očima, ono, mislim, moguće je, ali ono, nisi baš znao kako stvarno doći dođi. I saznao sam sada, hvala Bogu, i hoću to podijeliti s tobom. 3 komponente. Prva komponenta, tvoja duša, tvoja glava mora biti spremna na to. Moraš stvarno vjerovati u sebe. Stvarno. I ja sam radio prvo na tome jedno vrijeme, da sam došao do toga da kažem sebi, ok, ja sam milioner, ja sam uspješan, ja sam zaslužio ovo, ja, da nekako na neki način zarađujem i pare, da to sve ide. I to je prvi korak. Prvi korak u glavi, razmisliti i zamisliti da je to moguće. Da ćeš uspjeti, da ćeš doći dotle, da imaš neku konkretnu zumu u glavu, da kažeš, e, s ovim biznesom što sam sad krenuo, imat ću ili imam 20 klijenata za godinu dana. Znači da to razmisliš realno o tome i da tvoja glava se pripremi na to već, da tvoja glava i duša i tvoj cijeli sistem, unutrašnji sistem se pripremi na tu situaciju već danas dok nisi došao dotle. Možda neko od vas zna onog Andrew Tate, ja, i on je to rekao, on prije nek što je bio u toj situaciji gdje zarađuje ne znam koliko 5 miliona svaki mjesec, on je već zamislio sebi da će to tako biti i da je to tako. I to je prvi korak što je stvarno bitan. I sad možda neko kaže, ma to je sve hokus pokus. Ako to misliš, bit ćeš za 10 godina u istoj situaciji kao sada. To ti mogu reći, to je sigurno. Ali ako se otvoriš za to da kažeš, ok, drugčije ću malo misliti, to je stvarno moguće, ja u sebi vjerujem da ću doći dotli, onda je prvi korak apsolvirao dobro. To je prvi korak. I kad taj prvi korak, znači sebe, u sebe osiguraš, ja, da je to tako, onda drugi korak reći je konkretan plan. I taj konkretan plan znači, ja hoću svaki mjesec 4 nova klijenta dobiti, na primjer. 4 nova klijenta znači
svaki mjesec, jedan klijent me 1000 eura košta, dobit ću prometa, na primjer, 4000 je ok, sad za sad, na primjer, za početak, i to su ta 4, je li to realno? Je, kako doći do ta 4? Znači, počinješ pitati se pitanja koja su relevantna. Moraš se početi pitati relevantna pitanja. Ne, šta će danas biti u televiziji, ili tako dalje, fokusirati se na to, nego fokusirati se na pitanja koja će te jedan korak dalje tu gurati. I to, na to se fokusirati, onda reći, ok, konkretan plan napraviti i onda koristiti današnji online marketing da te ljudi vide. To je to, to je taj drugi veliki korak. Znači, konkretan plan napraviti i online marketing to povezati s time. Jer ja trenutno skoro svaki, ma ne skoro, nego svaki biznis što mi sada surađujemo ovdje u Njemačkoj, imamo mogućnost sa online marketingom nekako vidjeti, da ljudi vide to. Bilo koji problem, dođu ljudi meni, kažu, meni fali u svojoj, mojoj firmi, fali mi radnici, na primjer. Mi upalimo online marketing i radnike dolaze. Preko Facebook i Instagrama ljudi se prijave za taj posao. Onda govore mi ljudi, trebaju mi klijenti. Onda vidimo, ok, klijenti gdje oni koriste svoje vrijeme, jesu li na YouTube, na primjer, ili su na Facebook, Instagram, ili... Svak je negdje na nekom kanalu. Skoro nikoga nema vani ko nije možda na Facebook, na barem jednoj od tih socijalnih mreža, Facebook, Instagram, YouTube, LinkedIn, TikTok. Tu je negdje. Samo moraš znati gdje je tvoj klijent. I onda u tu ući sa reklamom, da ti ljudi vide, kliknu na reklamu, dođu na strancu, naprave termin s tobom, to je to. Ili dođu na strancu, kao ovaj Leo što ima online shop, dođu na strancu, kupe stvari i to je to. I onda optimira. Znači, online marketing je jedini put, jedin današnji način kako doći do klijenata sigurno, planirano i svaki mjesec te možeš računati na nešto. To je taj drugi korak. Koncentriraj se na to kako koristiti online marketing za tvoj biznis da više ljudi vide. I onda je treći korak, kad to, te dvije komponente napraviš i uspješno napraviš, onda ljudi te vide, napravi termine i onda ćeš doći u tu situaciju gdje moraš drugčije misliti u glavi opet, jer si možda dotle sve samostalno radio, znači sve je od tebe zavisilo, ti si to radio. Sad moraš kao biznismen misliti. Na šta misli? Kao biznismen ti onda ne misliš operativno šta ti možeš sad od tih stvari završiti kad dođu novi klijenti, nego misliš o tome kako možeš dati svojim radnicima te zadatke gdje su oni specijalisti. Ja, eto, mojim firmama nisam, ja sam specijalist za marketing i prodaju. Sve drugo, web stranice, izrada, dizajn, tekstove, to, imam druge specijaliste, stvarno sam sretan i zahvalan da imam te, ja to ne znam, ja. I znači, mene je više pozicija menadžmenta, koordinacije, komunikacije, to je to. I to je ta treća komponenta, treći korak, znači, razmisli kao biznismen kako ti te zadatke dalje dati. Svaki zadatak što ti dođe 2-3 puta na 100, i ako je isti zadatak, onda najkasnije tada razmisli kako taj zadatak možeš nekom drugom dati. Danas ima svakakve mogućnosti, virtualni asistenti, Fiverr imaš, imaš svakakve platforma, Upwork, gdje možeš ljude naći koji to radi za tebe što ti ne znaš. Samo moraš se otvoriti glavom i reći, ok, ja ću to mojim mogućnostima dati. Znači, ja kad sam i manje para zarađivao, opet sam razmišljao kako mojim mogućnostima mogu dati ljudima neke zadatke. I možda je 200 eura koštala, možda 300 eura, znači stalno je bilo nekako da ja mogu podnijeti. Ali čim ti on drugi korak završiš, novi klijente imaš, onda imaš i pare da možeš taj treći korak savladati, da možeš ljudima dati posao i da možeš ljudima dati te zadatke. Znači, onda moraš misliti u sistemima, u strukturama. I što prije to sve uradiš, što prije doćeš do tvojih miliona ili šta god hoćeš ti zaraditi. Ja, možda nećeš milione, ne moraš milione, mislim,
bitno je da si ti sretan, da imaš neku sigurnost, da svaki mjesec dolaze na neki način pare i da ti tu zarađuješ i da možeš sebe i svoju obitelj financirati. O tome se radi, da imaš tu neku slobodu, ja, da nisi stalno svaki dan rob i negdje skačeš, nego imaš da neku slobodu imaš, to o tome se radi, ja. I zato krećemo svi biznes, zato što hoćemo za nas slobodu. Ko će se na državu osloniti? Niko. Zaboravi to, nemoj se oslanjati na nikog drugog nego na sebe. Znači, država te neće spasti, neće te niko drugi spasti. Razmisli ti za sebe i ja, koliko vidim u svom životu, jedini način da možeš stvarno sebe spasti je svoj biznes krenuti. Svoj biznes tu krenuti i raditi na tome. E, zato, kreni prvo u glavi, numero jedan, u glavi kreni razmišljati kao biznesmen i pogotovo da si uspješan. Realiziraj tu situaciju kao da je već sada tu i razmisli o tome kako je tvoj život danas kad si uspio to. Znači, taj osjećaj trebaš u sebi. Onda će ti doći motivacija da drugi korak kreneš, planiranje, onda klijente dobivati i onda treći korak razvijati sisteme, strukture i zaposliti ljude i onda možeš za relativno brzo vremena doći do ti para, do tog cilja što si sebi zamislio, ok? Želim sve najbolje od srca i lijep dan. Ćao!